Bosna i Hercegovina jedna je od retkih zemalja koja obiluje bogatim prirodnim resursima, prije svega vodom i bioraznolikošću. Zbog neodgovornosti nadležnih i bahatosti posljednjih godina prijeti opasnost od gubitka vode i urušavanja. Na sve to ukazuje i slučaj u Posavini, konkretno u Zasavici kod Šamca. Zbog neodgovorne i bahate eksploatacije šljunka na rijeci Bosni promijenjen je njezin tok koji je počeo ugrožavati naselja. Na ovom području su nekada imali nogometno igralište koje je sada u rijeci Bosni, u koritu Bosne. Nekada je to bilo seosko zemljište, bilo je preko 300-400 zuluma zemlje koje je Bosna odrušila. Eksploatacijom šljunka iz rijeke Bosne za izgradnju cesta i građevina u Bosni i Hercegovini i u Hrvatskoj ugroženo je i samo groblje u Zasavici pored Šamca. Groblje kao groblje, to je svjedok postojanja neke zajednice duži period na ovim prostorima. Ako dođe do toga se ugrože, vjerojatno će se tijela naših pokojnih, djedova, pradjedova, naći načina da se ekshumiraju i presele na druge prostore. Međutim, što voda više ugrožava naselje, u njemu je počelo nestajati vode. Evo i ove godine nema već više od 2 mjeseca nema vode. Već se služim otale sartirca da se operem i da čistim kuću. U posljednjih 20 godina nivo vode je pao više od 3 metra na nivou naše mjesne zajednice, inače u Posavini. I kvaliteta vode je upitna zbog ogromne primjese arsena, mangana, olova i karbonata. Nije samo nevolja što nestaje vode, već i onu koju imaju sve je zagađenija. Vratili smo se kući, obnovili kuće, napravili infrastrukturu i danas više vode nemamo. Voda koja se koristi upitne kvalitete, a nje nema. Resorni ministar Edin Ramić i njegov pomoćnik Zdravko Beljo su već prepoznali ovu opasnost od urušavanja, pa su za prvu pomoć izgradili arteški bunar, ali je upitno kada će to i drugi prepoznati kao uzročnik urušavanja.